Učenici i profesori organizirali humanitarnu akciju za svog profesora i kolegu. Podignut spomenik prvom poginulom branitelju iz Zaprešićkog kraja. Dotjerani limeni ljubimci mamili poglede na glavnom gradskom trgu. Osmi po redu dan otvorenih vrata Lužnice. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Učenici i profesori iz škola u Luki i Kupljenovu pokazali su veliko srce. Prikupili su oko 12.000 kuna u humanitarnoj akciji za profesora oboljelog kod ALS-a. Od teške bolesti Saša Šakanović-Kovačić obolio prije 3 godine. Iako se o ALS-u i dalje ne zna mnogo, a liječenje nije u potpunosti istraženo, nada u ozdravljenje za Sašu je u dalekoj Kini. Ondje su određeni tretmani spasili brojne oboljele od ove bolesti. Kako bi mu pomogli da otputuje, njegovi učenici i kolege na 4 su lokacije prikupljali financijska sredstva. Jer je čovjek zapravo po zapadnoj medicini otpisan, ljudi umiru od te bolesti u roku 5 godina. Njemu postoji šansa, naime u Kini je već puno uspješno izliječenih od te bolesti, preko 500. Nedavno se iz Zagreba vratio Kristijan Horvat i evo, ima šanse i za našeg Sašu. To je najmanje što možemo učiniti za našeg profesora koji je bio velik čovjek i stvarno... Da. I svi su ga voljeli. Znao s djecom. Cjelokupni troškovi odlaska u Kinu na liječenje iznose oko 30.000 eura, a za sad su prikupljene 2/3 od tog iznosa. Ukoliko se prikupi i ostatak, Saša će put krenuti 9. listopada, a to mu je s obzirom na brzo napredovanje bolesti zadnja šansa za ozdravljenje. A ovo je Saši zadnja šansa za izlječenje, vjerojatno jer Kinezi preko zime to ne rade. Tek iduće godine bi mogao doći na red, a to bi moglo njemu biti već u terminalnoj fazi bolesti, što je za njega prekasno jer u toj fazi oni ne liječe. Novac se i dalje prikuplja, a Saši možete i sami pomoći uplatom na njegov žiroračun. Na inicijativu HSP-a dr. Ante Starčević u Jablanovcu je postavljena bista u čast prvom poginulom branitelju s ovih prostora, Marinku Bašiću. Spomenik je izradio akademski kipar Dragutin Grgas, a novac su zaprešićki Starčevićanci prikupljali tijekom 6 godina. Prije 23 godine, na samom početku Domovinskog rata, život je izgubio 20-godišnjak iz Jablanovca Marinko Bašić. A da nije zaboravljen, pokazali su članovi HSP-a dr. Ante Starčević, gradski čelnici, brojne udruge proizašle iz rata, prijatelji, obitelji, mještani. Prigodnim programom prilikom razotkrivanja biste i mistim slavljem deseci prisutnih s tugom su se prisjetili prve žrtve rata. S moje strane, moja sestra, hvala svima na ovoj lijepoj svečanosti. Hvala od srca svima. Nek se sjećaju tako uvijek svi. Mnogi nas su pitali zašto mi kao stranka radimo opće bistu. Mi smo željeli pokazati primjerom i drugim strankama i drugim udrugama da je puno heroja koji nemaju spomen obilježje u Hrvatskoj. Mi smo htjeli pokazati primjerom da se to može napraviti ako je čovjek uporan i ako želi da može, i nama je jako drago. Mi smo na današnji dan tužni i ponosni. Tužni smo što je jedan mladi čovjek izgubio život za našu slobodu, za našu domovinu. Sretni smo zato što imamo samostalnu Hrvatsku i mi se nadamo da će ovaj spomenik ostati za povijest, da će ostati našoj djeci, da vide kako je bilo u Domovinskom ratu i da Hrvatska država je stvorena na krvi. Ja sam i danas rekao da su generacije Hrvata sanjale svoju državu, da mi danas imamo sreću da u njoj živimo, ma kakova dalje je naša. A Marinko je dao ono što je najviše imao, svoj život za slobodu i za ljepšu i bolju državu. Spomen poprsi otkrila je europarlamentarka i predsjednica HSP-a dr. Ante Starčević Ruža Tomašić, pozvavši prisutne da se ugledaju na Marinka. Branitelji su stvorili Hrvatsku, imamo Hrvatsku, ali kakvu? Zato molim da svi nastojimo i radimo na tome da Hrvatska bude upravo onakva kakvu je Marinko i ostali branitelji koji su položili svoje živote željeli. Dakle, budimo svi kao Marinko, za Hrvatsku kao tigar. Inače, sredstva za izradu spomen poprsja prikupljena su protekle 3 godine humanitarnim turnirima u organizaciji stranke, a kako stvari trenutno stoje, turniri će se nastaviti za druge svrhe. Ćemo vjerojatno od ove godine nastaviti sa tim i vjerojatno će idući projekt biti, nije još 100% sigurno, ali izgradnja biste doktoru Ante Starčeviću u Zaprešiću. Podizanje spomenika prikladna je gesta zahvalnosti za one koji su svoje živote posvetili domovini, ističu i stranke.
Zaljubljenici u limene ljubimce tijekom vikenda su ponovo došli na svoje. Više od 150 atraktivnih automobila izloženo je na glavnom Zaprešićkom trgu i šetnici tijekom drugog autotuning i starog šova. Brojni posjetitelji zainteresirano su razgledavali neuobičajene dodatke na inače običnim automobilima. Atraktivni izgledom i mogućnostima automobili iz svih krajeva Hrvatske pa i inozemstva oduševili su zaljubljenike u brzinu. Imamo preko 150 auta ovdje oko trga i po šetnici. Prošle godine smo došli do crkve, ove godine vidim da smo došli skroz dole do policijske postaje. Tako da evo, svake godine sve jače, nadam se da ćemo nastaviti taj neki niz. Ovo je bio Zastava Jugo. Znači, promijenjen motor. Motor je stavljen od Kawasakija. 185 konja, 15.000 obrtaja, 1.000 kubika i tako, dosta prejnaka na auto. Koliko je zapravo ostalo od izvornog automobila, kakav ste kupili? Samo izgled. Iza najatraktivnijih primjeraka nalaze se sati i sati rada i naravno velika financijska izdavanja. Ipak izlagači su složni i osjećaj vožnju u takvom automobilu je neprocjenjiv. Auto je 92. godište, znači proizvodnja 92. Kupio sam ga nekih 2500 eura, znači bilo je ono, jeli, auto srednje vrijednosti tad u to vrijeme. A sad trebalo je dosta i truda i znanja i sve to, tako da auto sad ima neki 330 konja sa plus 70 konja nitra, jel, u trenutku kad zatreba. Onaj koji to znaju šta to znači. Motor je kovan, unutra su kovani klipovi i sve ono, jel, dodatno odrađeno što treba da radi snage i to. Cijeli eksterijer, interijer, sve je dorađeno, felge i tako. Čak imaju poznate, neki detalji su poznati, rečemo ovi poklopci od motora i šarafići su poznati, 24 karata poznate i tako. Negdje u mojoj procjeni je uloženo negdje oko 23.000 eura. Evo, je li se isplatilo? Kako bi osjećaj voziti se u takvom automobilu? Pa to je više gušt, znači auto stoji u garaži, ja kad imam gušt, ono, izvezem ga i tako, bacim džip, to je to. Iz sportskih jurilica izložena je i nekolicina isto toliko rijetkih i nimalo manje atraktivnih oldtimera. Pa to vam je vozilo iz 67. na 8. godinu, Citroen ID19, znači francuske proizvodnje, takozvana žaba, koja bila jako popularna i kao uspjeli model za ono vrijeme, još uvijek lijepo izgleda. Kaže da ga je dizajn da je radio Picasso. Očuvati stare automobile od zuba vremena nije jednostavan posao, ističu njihovi vlasnici. Upravo zato na cesti se vide vrlo rijetko. Jedan fičo koji je prije bio uobičajena pojava na prometnicama danas izaziva oduševljenje gdje god da se pojavi. Ljudi misle da je to starije pa ono ne ide i ovo, ali još uvijek je to atraktivno i mogu vam reći da to jako dobro ide. Jel ga užitak voziti ovako na cesti i rijedak je primjerak? Je. Stvarno je to kad bi probali voziti, mislim gušt je. I onda ljudi, ti ideš tim kodar Tito nekad ono kad je prolazil. Mislim, ljudi mašu ono, auto je stvarno atraktivno, ne? Najbolje automobile suci su nagradili peharima iz nekoliko kategorija, a uz mnoštvo zabavnih aktivnosti od tombole, povlačenja užeta, utrka i sličnog, posjetitelji su animirani tijekom cijelog dana. Nema sumnje, slažu se organizatori, drugi autošov nadmašio je sva očekivanja. Samim tim što su tu i domaći ljudi, imaju sugrađaj nešto za pogledat, mislim da smo stvarno turističku ponudu grada dobro obogatili i da dosta ovih ljudi je prvi put u Zaprešiću. Tako da nadamo se da ćemo se širiti iz godine u godinu i da će to biti sve jačano. Kao i svake godine, Marijin dvor Lužnica otvorio je svoja vrata zainteresiranim posjetiteljima. Osim u ljepoti Zaprešićkog dvorca, svi posjetitelji mogli su uživati i u zanimljivom programu. Zahvaljujući časnim sestrama koje svake godine pripreme bogat kulturni program, dvorac Lužnica još jednom je povodom dana otvorenih vrata primio veliki broj posjetitelja. Tako je i ovaj put uz pomoć umjetničkih udruga dvorac vraćen u stara zaboravljena vremena. Prisutni su u dvorcu s takozvane žive slike mogli vidjeti kako je izgledao život u Lužnici kroz godine i godine njegova postojanja. Godine smo pokušali Lužnicu provesti kroz njena ta 4 stoljeća u koja je ona postojala. Evo, djelomično u 18., cijelo 19. i 20. Evo, zašla je već u 21. Pa će tako biti i prostorije u dvorcu. Dakle, 18. i 19. stoljeća će udruga Plemićka mladež iz Zaprešića animirati likovima iz tog vremena. 20. i 21. već preuzimaju sestre, pa će i one malo pokazati neke stare djelatnosti,
tečaj ručnog rada, lijepog pisanja, njege bolesnika i tako. Evo, malo predstavljanje Lužnice nekad i sad. Samobora oživjela je doba raskošnih balova predstavom s cijenjenim konjima i lipicancima. Ove vrste konja nekoć su bile statusni simbol, a njihove igre ispred impresivnog dvorca bile su uobičajena pojava. Savršen je prostor za upravo ovo što radimo sa našim lipicancima, prezentaciju baroknog umjetničkog jahanja, kako se upravo i provodi u ovakvim dvorcima u Perivojima, kako bi se plemstvo pokazalo na svojim najljepšim primjercima konja. Kao što danas, recimo, automobili su simbol statusa, tako je nekad bio i plemeniti barokni konj koji je koštao kao jedan dvorac. Iznimno dobro očuvani interijeri i eksterijeri Lužnice u zanimljiv podsjetnik na minula vremena raskoši, ovime su i osmi put zaredom uspješno oduševili posjetitelje. Prvi puta sam ovdje i moram priznati da me oduševilo. Posebno mi je isto tako drago što su naši prijatelji iz Amerike ovdje, tako da su se i oni imali prilike uvjeriti u svu ljepotu i ovog dvorca i ovako se vratiti u vrijeme. Stvarno nezaboravno. Sve je jako dopalo današnji program ovdje. Krasno je bilo sve. Lijepo koncipirano. Krasan dan. Sve je bilo na nivou. Časne sestre složne su u namjeri da se ovakve manifestacije nastave i u budućnosti s obzirom da Lužnica kao jedan od najbolje očuvanih dvoraca ima mnogo toga za ponuditi. Iz HEP-a najavljuju nove radove, pa sutra neće biti struje od 8 do 14 sati u Laduću. Bez struje će biti ulica Stjepana Plemenitog Jelačića, Matije Gupca, Vatrogasna, Zeleni put, ulica Braće Žagmeštari, Prvi odvojak, Ante Kovačića, Bregovita ulica, Obrankovićeva, Duga ulica, Zelengaj, Jarkite, Put Hadam i Šljivovac. Tijekom vikenda policijska postaja Zaprešić izdvojila je između ostalog 3 prometne nesreće. Slijedi dnevno izvješće. Od događaja koji su se dogodili tijekom vikenda na postajnom području policijske postaje Zaprešić izdvojili sljedeće. Dogodile su se 3 prometne nesreće sa materijalnom štetom i to u mjestu Celine Goričke, Vidikovec kod broja 65, u gradu Zaprešiću Ribički put kod broja 6, u mjestu Grigorje Brdovečko u Kolodvorskoj ulici kod broja 36. Dogodilo se jedno nasilničko ponašanje u obitelji između supružnika, počinitelj nasilja je priveden u policijsku postaju, a potom u jedinicu za zadržavanje do otrežnjenja. Protiv supružnika biti će podnijet optužni prijedlog zbog počinjenja prekršaja člana 4 Zakona o zaštiti od nasilja u obitelji redovnim putem. Prilikom kontrole vozila i vozača od strane policijskih službenika prometne policije u gradu Zaprešiću u ulici Josipa Malekovića zatečen je vozač koji je upravljao vozilom pod utjecajem alkohola. Isti je priveden u policijsku postaju, potom u jedinicu za zadržavanje do otrežnjenja, a protiv istoga slijedi optužni prijedlog. I provedeno je jedno kriminalističko istraživanje nad muškom punoljetnom osobom poradi sumnje da je počinio kazneno djelo nedozvoljeno posjedovanje, izrada i nabavljanje oružja i eksplozivnih tvari. Protiv istoga slijedi podnošenje kaznene prijave nadležnom odvjetništvu redovnim putem. Toliko događaja tijekom vikenda. Lijep pozdrav! Kud ban Josip Jelačić poziva sve zainteresirane da se učlane u jednu od 4 sekcija. Mješovitom pjevačkom zboru možete se pridružiti i ponedjeljkom i srijedom od 20 do 22 sata u srednjoj školi. A folklornu, dječju folklornu i tamburašku sekciju možete se upisati i ponedjeljkom od 19 do 20 sati u Pučkom otvorenom učilištu. I ovime smo, poštovani gledatelji, stigli do kraja. Hvala vam na pozornosti i lijep pozdrav do sutra.